Hvala Isus i Marija, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije. Svako vam dobro želim. Večeras je naša emisija Totus Tuus, a tema je što drugo nego ovaj tjedan nekako svi razmišljamo o Međugorju, o 40 godina hodočasnika koji su dolazili u Međugorje. Moja večerašnja gošća i vaša će biti sestra Biserka Jagonić, koja je mnoga hodočašća vodila u Međugorje i govorit će nam o tom svome iskustvu. A dopustite mi da se na početku naše emisije zajedno pomolimo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Oče nebeski, ti si tako ljubio svijet da si u tu kuglu zemaljsku spustio svoga sina u najdraže stvorenje, a to je blažena djevica Marija. Tako si htio da po njoj dođe spasenje. Ona je Bogorodica, ona je blažena, ona je zagovornica, ona je naša odvjetnica. I Mariju si toliko ljubio, Oče nebeski, da si dao svoga sina. I po njoj nam dođe spasenje. Želim ti, Oče nebeski, zahvaliti što Isus nije bio sebičan za majku koju si ti, najviše možemo reći, od svih žena izabrao i volio. On je i nama nju dao za majku. Ona je naša majka. Hvala ti, Oče nebeski, na tom daru. Hvala ti, Isuse, što si nam darovao majku. Hvala ti, duše sveti, što si Mariju nekako na poseban način vodio. Hvala ti, presveto trojstvo, na svemu što činite. Hvala i tebi, majko naša, koja si došla i spustila se na zemlju kroz mnoga ukazanja u cijelome svijetu. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Kao i uvijek na početku i naše emisije, pročitat ću nešto iz Svetoga pisma. Izabrao sam iz Matejevog evanđelja, 7. glava, od 1. retka do 5. Ne sudite da ne budete suđeni, jer sudom kojim sudite, bit ćete suđeni. I mjerom kojom mjerite, mjerit će vam se. Što gledaš trn u oku brata svojega, a brvna u oku svome ne opažeš? Ili kako možeš reći bratu svome da ti izvadim trn iz oka, a eto brvna u oku tvom? Licemerje, izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš onda dobro vidjeti izvaditi trn iz oka bratova. Dragi gledatelji i gledateljice, sigurno ste se susreli sa ovim evanđeljem i možda ste razmišljali, je li se to mene tiče? Je li se to odnosi na mene osobno?
Ja vjerujem da svako od nas ima to brno u oku. A zapravo i od tog brna ne možemo vidjeti one ljepote koje se nalaze u čovjeku. Evo, na primjer, recimo to ovako, vrlo jednostavno. Kada ugledate čovjeka, možda evo i danas i večeras kad gledate mene, možda vidite sve moje slabosti. Možda ćete njih prve uočiti. Ili možda neku pogrešku koju sam izrekao ili rekao, ili sam možda pogriješio u čitanju, ili u nastupu, ili se nisam nasmiješio, ili sam možda nešto, evo, pogrešno rekao. To čovjek prvo uoči. Mi nekada ne vidimo one prave stvari u osobi. A da bi to vidjeli, zapravo trebamo osobu upoznati. I mi nekada o osobama i ljudima donosimo sudove, a da ih uopće nismo upoznali. I nekako današnje evanđelje nam govori upravo o tome da ne sudimo, da ne budemo suđeni tim istim sudom. Jer kako sudite, tako ćete biti suđeni. Evo, to je poruka i za mene i za sve vas, da nikoga ne sudimo. I kako je to naš Gospodin lijepo rekao i želi nam pomoći u našim prosudbama, u razmišljanjima, u mišljenju, u susretanju s drugima, da kada čovjeka vidite na prvu, onda možda ćete i doživjeti nešto lijepo, a možda i nećete, ali ne trebamo donositi sud. Ne sudimo. Zašto je to tako? Jer čovjek nekada možda sebe ne prihvaća i o sebi ima jako loše mišljenje ili sebe ne voli, pa onda ne može ni druge voljeti, ne može ni druge prihvaćati ako sebe ne prihvaćaš. Mi i svako od nas ima problem što bi uvijek htjeli biti kao netko ili kao neki netko drugi. Međutim, Bog nas je stvorio originalne da budemo ono što jesmo. Evo, možemo vidjeti taj primjer naše blažene djevice Marije, koja je totalno prihvatila ono što je Bog daje, a to je da bude Bogorodica, da bude nosioc živoga Boga koji će donijeti spasenje cijelome svijetu. I promatrajući Mariju i promatrajući njezin život, možemo vidjeti da ona ni u jednom trenutku nikoga nije sudila. Isto tako možemo vidjeti i njezinog sina Isusa, koji nikada nikoga ne sudi, nego Isus je došao da te oslobodi od osude, od svih slabosti. On želi biti tvoj spasitelj. Ma on je tvoj spasitelj. On je naš spasitelj. I zato što znači, recimo, neke probleme koje mi imamo u sebi, možda onda to vidimo i u drugima. Ili nas neka osoba podsjeća na neki problem kod neke osobe, neke sličnosti, i onda tako donosimo svoje sudove. Kada bi čovjek upoznao Gospu, kada bi upoznao Isusa, vjerujte mi, bili bi svi drugačije. I zato je potrebno približiti se i Mariji i Isusu i gledati u njih i promatrati ih i upijati onu riječ koju nam je sam naš Gospodin dao. A to je da najprije pogledamo sebe, pa onda druge. I onda ćemo manje osuđivati. Evo, da ne bi bilo da ja vama kao što ono nekada kažu, uzrečicama solim pamet, nego jednostavno bit će ti lakše ako pokušaš raditi više na sebi, a onda manje na drugima. To vrijedi i za mene i za sve nas. I kada počnemo raditi na sebi, počet ćemo više voljeti, više ćemo cijeniti druge, više ćemo poštovati, više ćemo razumjeti, više ćemo shvaćati. Evo, dragi brate i sestro, poruka večerašnje i riječi i navještaje: prihvati sebe,
radi na sebi i dopusti da te Gospodin zahvati i da te mijenja. Ne sudi da ne budeš suđen. Nakon glazbenog broja bit će moja gošća sestra Biserka, koju ćemo evo slušati o iskustvima tog hodočašća gdje ona nije stavljala ili je možda stavila neki svoj sud o hodočašću i ukazanjima u samom Međugorju. Evo o tome ćemo čuti večeras. Isto tako moći ćete se i uključiti sa svojim pitanjima. Danas želimo čuti od vas pitanja, ne svjedočanstva, jer zato nećemo imati sigurno vremena, ali sigurno na pitanje ćemo moći evo odgovoriti. Hvala vam lijepo, poslušajte glazbeni broj i ostanite s nama.
Zahvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije i vi koji nas gledate putem Facebook stranice kroz live stream. S nama ste u emisiji Totus Tuus, a moja gošća večeras je i vaša, to je naša sestra Biserka. Kako ste nam, sestro? Jako dobro, Bogu hvala. Hvala za poziv. Zdravlje? Dobro, ide, nosim se. Jeste imali koronu? Nisam. Bogu hvala. Evo, pa Bog vas je nekako i zaštitio, ja vjerujem. Je. Naša večerašnja tema je zapravo o tome fenomenu Međugorju. Znam da ovih dana mnogi govore, pa evo i mi u emisiji Totus Tuus. Ja sam se nekako odlučio, Biserka, za tebe. Poznajem te dugih niz godina i poznajem da si jako dobro vodila hodočašće, odnosno hodočasnike u samo Međugorje i to davnih godina. Kada ste prvi puta bili u Međugorju? Ja sam prvi puta bila već 1982. godine, ali za mene je Međugorje počelo godinu dana ranije. Što se tamo dogodilo? Godinu dana ranije, prije Međugorja, zapravo nas je Gospodin pripremao za uloge koje će kome dodijeliti. Tako je pripremao vidioce, pripremao župu, pripremao župnika, ali i nas je to koji ćemo pratiti hodočasnike na tom putovanju. Tako da smo mi primili već neke upute, ali ih nismo ništa razumjeli. Jer to se nije dalo razumjeti bez Gospinih ukazanja, bez Međugorja. Ali kada je Gospa došla, onda je sve se složilo i sve se je moglo razumjeti. I meni je taj trenutak godinu dana prije, 1.7. 80. godine, bio odlučujući da nikad nisam imao sumnje. Da li je tamo Gospa ili nije. Jer to je meni samo vratilo natrag. Sjeti se šta je bilo godinu dana prije. I onda nisam imala sumnje nikakve. I odmah sam željela ići u Međugorje. Zapravo saznala sam brzo, već početkom 7. mjeseca. Dakle, 1.7. mi smo već dobili razglednicu od fra Joze, koji je tada imao duhovne vježbe u kloštru Ivaniću, kad se Gospa ukazala. I on je odmah zahvalio sestrama na gostoprimstvu i napisao dole, eto, u moje župise, šestero djece govore da im se ukazuje Gospa. I jedna naša sestra je odmah krenula u Međugorje i mene je zvala, ali ja nisam tada se odlučila još ići, ali kad se ona vratila, ja sam je pitala kako je i samo sam dobila potvrdu da je sve točno onako kako sam i vjerovala da će biti. I zato me niko nije mogao razuvjeriti. Kad bi mi svašta ljudi govorili, pa nije to, pa kućeš tamo voditi ljude, ovo ono. Međutim, ja sam uvijek rekla, to je pogrešna adresa. Kada ste vi, sestra Biserka, prvi puta došli u Međugorje? Kad sam prvi put došla, 82. išli smo sa našim župnikom autom. Parkirali smo pred samim ulaznim vratima u crkvu. Crkva je bila otvorena. I jedan detalj kojeg se ja sjećam iz tog dolaska, jako mi je zanimljiv. Lijevo od crkve bila je puno naslaganih drva koje su bila tek dovežena iz šume. Na njima je sjedio fra Slavko Barbarić i naš župnik je njemu rekao: ovu ćemo časnu ostaviti ovdje da se Bogu moli, misleći na mene, a mi idemo razgledavati samostane u Hercegovini. A fra Slavko mu je na to odgovorio: a da vi ovdje ostanete pola sata, možda bi se i vi počeli moliti Bogu. Svima je potrebno molitve. Nekada čovjek zbog brige, obaveza, to zaboravi. I zato nas Blažena Djevica Marija na to i najviše poziva, i podsjeća i poziva. Reci mi, baš kako si doživjela taj prvi susret u samom Međugorju? Jesi li se susrela s vidjelicima? Ja tada nisam tim dolaskom, ali ubrzo sam ja došla ponovno. I to mi je bilo značajno hodočašće kad sam se popela i na Podbrdo i molila gore sama. Budući nisam bila u nikakvoj dilemi da li je Gospa tu ili nije, ja sam znala da je tu. I ja sam rekla: Gospe, ti si došla,
to znači da ti imaš plan, jer je tvoja inicijativa bila da dođeš ovdje. Ja ne tražim nikakav znak da si ti ovdje. Ja želim se ugraditi u taj plan, a ako me negdje trebaš, eto, ti se pobrini da se ugradim u taj tvoj projekt. I ona je to ozbiljno shvatila očito i ubrzo sam ja već počela voditi grupe hodočasnika, najprije iz Bosne, a kasnije iz Hrvatske. Reci mi, Biserka, jesi ti bila baš na jednom od ukazanja sa vidiocima? Jesam. Bila sam nekoliko puta. Nisam tražila često, premda sam mogla da budem. Željela sam da imaju prednost ljudi koji dođu iz daleka, koji su bolesni. Ali sjećam se posebno dva puta kad sam bila na ukazanju. Prvi puta dok se gospa ukazivala u onoj prostoriji desno od oltara. Bili su svi vidioci. Meni je za to ukazanje bilo jako značajno. Prvo zbog toga što sam ja napisala na papirić jedno svoje osobno pitanje. I dala sam Vicki i zamolila ju da pita gospu, jer mi je to bilo važno. Tražila sam potvrdu. Tražila sam istinu zapravo i potvrdu za sebe u jednoj stvari. I onda je ona dala taj papirić svim vidiocima da pročitaju. Ja nikad nisam saznala zašto je to učinila, ali pitala je gospu i poslije mi je rekla odgovor. Nakon tog odgovora ja sam bila silno sretna, silno sam bila radosna. To je bilo nezrecivo, jer zapravo sam riješila tu dilemu. I drugo što je bilo na tom ukazanju, kako sam bila sasvim blizu vidiocima i pred samom gospom, ja sam imala puno molitvenih nakana, kako ću ja molit gospu za ovog, za onog, za ovo, za ono. Međutim, kad se gospa pojavila, kad su vidioci klekli, ja više ništa nisam od toga pitala, nego se u mene aktivirala molitva u jeziku i ja sam stalno molila u jezicima i cijelo vrijeme dok je gospa bila tu. I zapravo to mi je još jedan bio znak u vezi te molitve, da je to, da je to Božje, jer ta se molitva aktivira u posebnim trenucima Božje blizine ili u posebnim teškim trenucima za nekoga kad se treba zauzeti. Evo, 40 godina je prošlo od samih prvih ukazanja. Vi ste, sestra Biserka, niste uvijek išli sami u Međugorje, nego ste i vodili hodočasnike, kažem, negdje oko 264 puta da ste bili u Međugorju. Je li to da, istina? Da, točno. Ja sam počela pisati nakon 6. hodočašća. Vratila sam se u sjećanju unatrag. Nadam se da nisam pogriješila. I od tada sam redovito vodila evidenciju o dolascima u Međugorje, ne o broju autobusa. Jer nekad smo imali po 5 autobusa hodočasnika, nekad 2, nekad 3, nekad 1, kako kada. I s različitih župa, iz različitih krajeva, sastav hodočasnika je isto bio različit. Tako da imam tu evidenciju, pisala sam i to je... To bi sad bilo više da nije bilo korone. 9 sam propustila prošle godine. Samo na proljeće, a na jesen još isto nekoliko, tako da možda bi bilo već čak i 200 da je bilo moguće, ali sada nije nam bilo to moguće. Mislite, 300? 300, da, točno. Oprosti, zaboravim. 264 imam, znači do 300 bi već skoro bilo, ali ovako smo stali na tom broju. Vi ćete doći do broja 365, pa ono, možete onda reći ne boj se. Ok, sestra Biserka, recite mi, kako vi doživljavate te poruke u samih vidioca? Kako doživljavate vidioce? Jeste li imali susrete s njima? Jeste li Jesam, kad komunicirali? Je li postojala ta sumnja možda kod vas da im se gospa ne ukazuje ili nešto slično? Ne, ta sumnja moja je rješena u startu, na početku, prije godinu, prije ukazanja. Ali vidioci su sasvim različiti. Različiti po svemu kako sam ih ja doživjela.
I tu sam vidjela kako Bog bira različite osobe. Ja nisam nikada ni mislila da su oni savršeni, da su sveti, da nemaju mana. Svi mi imamo mana. To nisam nikad ni zapažala, ni gledala. Ja sam im se divila zapravo da oni izdrže taj tempo, to non stop da govore iste stvari. Po 1000 puta, ne znam koliko, ponavljaju ljudima sa takvom strpljivošću. I još nešto sam primijetila, baš kad sam imala 200 hodočašće, onda su mi prijatelji dogovorili da budem na ukazanju kod vidioca Ivana. I tada sam vidjela kako je kroz to vrijeme, koliko su oni napredovali duhovno, kako ih je Gospa odgojila, da su postali mudri. Jedna osoba pitala Ivana, pa dobro, ta tvoja Gospa stalno govori jedno te isto. A on je na to rekao, pa što to misliš jedno te isto? A on kaže, pa to molite, molite, molite. A kaže, kad si ti zadnji put čuo da je Gospa rekla tu poruku? Pa kaže, prije jednu, 2 mjeseca. A kaže, jesi li od tada počeo bolje i više moliti? A on kaže, pa nisam baš. E, zato Gospa mora ponavljati. Zato što mi ne poslušamo od prve. Zato nam Gospa mora više puta ponavljati. Meni je inače poruka koja me najviše zadivila, zapravo ne bi mogla izdvojiti jednu, jer sve su lijepe, prekrasne. Nego ja sam počela razmišljati u cjelini onako u porukama. Pa Gospa kaže, došla je radi nas, da ju moli, da ju poslušamo, da nam bude dobro. Došla nas naučiti moliti, došla nam je reći da Bog jest i tako dalje. Dakle, sve za nas je došla, sve radi nas je došla. A onda u jednoj poruci kaže, hvala vam što ste me prihvatili. To dvoje kada povežem zajedno, to je mene zadivilo. Pa dolazi da nama pomogne, dolazi radi nas, a onda nam zahvaljuje. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu, hvala vi što ste me prihvatili. Nekada teško je razumjeti to takvo ponašanje Gospino. Znali su se pitati zašto Gospa ovako, zašto onako. Oni su rekli, ne znamo, to je jednostavno Gospina ljubav. To je Gospina poniznost. Ona je jednostavno takva. Tak ni oni nisu imali sve odgovore, ali su zaključivali prema, kad su gledali sve u cjelini, što im je Gospa govorila kroz niz godina. Pa vjerujem, ako se sjetiš i svojih roditelja, recimo svoje majke, što ti je svaki dan govorila? Ono što nisam poslušala, pa mi je morala ponavljati. Tako i više puta ti je ponovila i rekla. Isto tako i naši poglavari nekada nama moraju isto tako više puta ponoviti, ali mi to... To znači da nas vole. Da, to je ljubav. A mi često puta mislimo da kada nam roditelji nešto govore za naše dobro, mislimo, a joj, šta sad? Jel? Evo pa, ne bih volio da se i mi kao vjernici odnosimo baš tako prema Gospinim porukama. Recimo, što je tebi zanimljivo, odnosno što možeš izdvojiti kroz ovih 40 godina od svih tih poruka, možda neku poruku da izdvojiš ili nešto? Pa meni je... Mislim, ovako općenito, ne možemo tu ima dosta toga. Meni su više... Sam doživljaj svakog hodočašća bio poseban, jer mi je svaka grupa bila drugačija. Uvijek smo imali prekrasnih iskustava, imali smo i nekad i poteškoća i problema. I onda svako sam hodočašće po nečemu posebno zapamtila. Ali ono što je meni bilo, da sam ja svaki puta isto dobila milosti kad sam dolazila tamo. Ja sam svaki puta znala reći, i ja sam ovaj put dobila neki poklon od Gospe. Jer Gospa je kao majka i tko god njoj dođe, ona nikada ne pusti dijete da ide od kuće da mu nešto ne dadne u ruke i pruži nešto što bi mu trebalo, što bi mu dobro došlo. Tako sam ja svaki put znala, nekad bi dobila odgovor na neke svoje dileme, nekada bi doživjela prekrasnu svetu ispovjed, nekada sam u molitvi na klanjanju doživjela velike milosti, na penjanju na križevac ili na podbrdo.
ili sa hodočasnicima, kad bi susretali ljude koji su nam svjedočili. Ne mogu da ne spomenem Čenakolo, mladiće koji su svjedočili. Svaki puta sam skoro odvela grupu tamo. Pa su ljudi potreseni bili nakon njihovog svjedočanstva i to im je bilo taman fino da se pripreme za dobru ispovijed. Zatim obitelj Lata isto koji su svjedočili. To su bili prekrasni doživljaji u Međugorje. Ono što ostane onda čovjeku da ponese kući sa sobom u život. Reci mi, Biserka, jesi li možda bila na nekim duhovnim vježbama koje je držao fra Slavko Barbarić? Jesam. Ja sam više put bila više dana u Međugorju. Tako nekada za devetnicu godišnjice ukazanja jedne godine. Zatim sam bila na tečaju posta kod fra Slavka Barbarića i to mi je bilo prekrasno iskustvo. Tad sam naučila o postu puno toga što prije nisam znala. Prije sam znala samo jednu lekciju o postu, da je post milosti niš dalje, a i kako to crkva postine, to sam znala, ali to je bilo nešto što sam mogla za 5 minuta ispričati. Međutim, kad sam prošla taj tečaj, onda sam shvatila dubinu posta. Shvatila sam što Gospa zapravo želi kad nam je rekla postite djecu. Što se dobiva postom? Ja sam plodove posta doživjela na tom tečaju. Onda bila sam također i na duhovnim vježbama koje je imao fra Jozo Zovko u Međugorju. I to je bilo izuzetno iskustvo. Zatim sam bila i kad smo mi iz karizmatske obnove imali dole seminare u Međugorju. Jer Međugorje je idealno za tako nešto i to su isto bila lijepa iskustva. Ja se sjećam fra Slavka, kad ja sam bio onda mladić i bio sam isto na jednim duhovnim vježbama kod njega i mene je ostalo najljepše njegovo klanjanje. Njegovo vođenje euharistijskog klanjanja i ta pobožnost koja je zapravo nekako, možemo reći, od Međugorja zapalila i sve nas. Da, da, da. I vidim da i tebe je dotaklo i klanjanje i recimo i sve taj sakramentalni dio koji su Franjevci tako lijepo organizirali u samom svetištu. Mm. Isto tako i volio bih da našim gledateljima kažete kako provodite hodočaše, recimo kad dođete, što obiđete, kako ide vaš program. Pa mi smo program je nastao u hodu. Dakle, prvi čovjek kojega ne smijem ne spomenuti, Grga Blažević, trećoredac iz Zagreba, on je započeo sa hodočašćima iz Zagreba vrlo rano, ne znam točno koje godine. I budući iz Hrvatske nisu drugi još tada organizirali hodočašća, on je utemeljio udrugu Kraljice Mira i preko te udruge je vodio hodočašću Međugorje. Brzo se povećavao broj autobusa na tim hodočašćima i onda je nas bilo 10 pratitelja putovanja koje mi smo se čak i sastajali zajedno i pravili plan i program kako. Mi smo zapravo pokušali da li je bolje ovako ili je bolje onako. I to smo razgovarali o tome i onda smo birali najbolji program koji bi bio za nas koji smo boravili samo 2 dana dole i koji bi optimalno bi iskoristili da prođemo sve i doživimo ono što je najbitnije u Međugorju, vidjeti i doživjeti. I tako je nastao taj program polako i danas ga prihvaćaju gotovo svi Hrvati. Zašto? Zato što su ti hodočasnici koji su krenuli u početku s Grgom, oni su bili iz Požege, iz Bjelovara, iz svih krajeva Hrvatske. I onda je Grga njima rekao,
pa čuj, imaš 20 hodočasnika, nađi još 20, organiziraj svoje župe iz svojega mjesta. Organiziraj ti, vodi ti. Ljudi su se obično branili, rekli bi, ma ne mogu ja to, a Grga ih ohrabrio i rekao, možeš, ja ću ti pomoći. Evo, ja ću ti pomoći, na to trebaš pripaziti, na ovo, na ono. I on je onda, tako je krenuli, da su i drugi, iz drugih mjesta počeli organizirati hodočašće u Međugorje. I mi smo tada pravili ovako, da bi hodočašće bila jedna duhovna obnova. I već na početku, tu je bila molitva svakako. Najprije običavali smo uvijek moliti tri oče naša, zdravo Mari slavo Otcu, na čas presvetom trojstvu. Jedan za sretan putovanje naše vozače, drugi oče naš za sve nas hodočasnike i naše nakane i treći za one koji su ostali kod kuće da nas mijenjaju u našim poslovima. I onda bi obično izmolili Anđeo Gospodnje ili Kraljice Neba. Nakon toga, pratitelj puta bi govorio o Međugorju. Zavisi da li su hodočasnici već puno put bili ili su tek novi. O tome tu bi se mi prilagodili njima. Ako su novi, onda bi im nešto rekli o počecima. I onda o porukama Gospodnjim bi govorili. Nakon toga molitva. Molili bi obavezno krunicu, pjevali bi pjesme. Budući smo putovali redovito po noći, nakon toga bio je odmor. Odmor je da bi ujutro se opet rano probudili, opet molitva i upute za dalje. Onda prvo bi išli na Križevac, moleći put križa. Nakon toga bi otišli u Čenakulo ili u oazu mira ili kod Plavoga križa se moliti i na pansion, ručak i za toga odmor, da ljudi koji su putovali cijelu noć mogu izdržati sljedeći tu večer, da mogu biti na klanjanju. Oni bi se malo odmorili, bili bi slobodni da učine šta žele, da nabave se što žele i mole gdje žele. I nakon toga klanjanje i ispovjed svakako, pa klanjanje pred presvetim, misa, to večernji program, uvijek smo se uključili u večernji program u crkvi. Nekako smo nastojali u tom putovanju do tamo da i ljude pripremimo za svetu ispovjed. I to se pokazalo jako dobrim. I svi su se uglavnom uvijek odlučili poći onda na ispovjed i ja vjerujem da su to bile zaista lijepe i plodonosne ispovjedi. Bilo je skupina kada je skoro 90% u autobusu bilo ljudi koji se nisu godinama ispovjedali i onda bi se ispovjedili u Međugorju nakon svega što su čuli, što su prošli. Ispovjedili bi se tamo i jedan mi je liječnik rekao na povratku, sad sam 2 tone lakši. Ostavio sam sve grijehe u Međugorju. Bogu hvala. Nekako je taj meni sakramentalni dio najvažniji zapravo. Mislim, lijepo je otići na Križevac i pomoliti se i na Podbrdo i sve, ali vidimo da čovjek koji god je došao u Međugorje, da je uistinu doživio baš taj sakrament pomirenja, nekako kao da nešto je posebno u tom Međugorju, upravo ispovjed. S druge strane, vidimo da i svjedoče puno o tom ispovjedaonicama. Zatim možemo vidjeti puno i svećenika koji ispovjedaju i to na mnogim jezicima. Evo, i to zapravo je jedan veliki plod zapravo Međugorja. Svakako. Možemo reći euharistijsko klanjanje, zatim ispovjed, svete mise. Da. I evo, da su to nekako sve veliki plodovi koje čovjeku daje. Što najčešće zapravo ti govoriš ljudima? O čemu im najčešće govoriš? Rekla si da je to kao duhovna obnova. Na početku govorim o Gospodnjim porukama i o Međugorju, a nakon toga ih pripremam za ispovjed. To želimo svakako napraviti prije večernjeg programa u crkvi. Tako kako da radiš taj ispit savjesti? Imaš po nekome ili... To je onako malo skraćeno, kako bismo rekli. Ali ja sam ovako zaključila iz svog iskustva.
da najviše ima kršćana katolika koji se površno ispovjedaju. Ja ne ispovjedam, to svećenici bolje znaju, ali iz razgovora s ljudima sam doživjela da ima jako puno osoba koje zbog neznanja o vjeronauku, o grijesima, ne ispovjedaju čak i teške grijehe. Ne zato što ne bi htjeli, nego zato što ne znaju da bi to trebalo ispovjediti. I kad sam to shvatila, onda sam zapravo vidjela da je najviše osoba koje se površno ispovjedaju i da bi trebalo tu ljudima pomoći. Jer mi nismo imali vjeronauk koji danas mladi imaju. Oni neće imati isprike. Mi nismo imali. Moja generacija, ja sam imala sreću, ali malo je takvih bilo osoba koje su imale kontinuirano vjeronauk. I nakon krizme, pogotovo u školi nismo imali. Danas imaju mladi i u školi. Mi tada nismo imali. I zato neznanje je veliko na tom području. I onda sam ja ljudima, da bi dobila i na vremenu, ja bi obično njima dala kratke brošurice, kartice za ispovjed, gdje imaju kompletni ispit savjesti i molitve prije ispovjedi, posle i tako. A ja sam rekla, ja ću vama sada samo govoriti o teškim grijesima koji se redovito ne ispovjedaju. I onda bi samo to nabrojila. Rekao, ove druge vi znate. A ako ne znate, evo tu imate napisano. Svima bi podijelila to na kraju. Ali bi osobito ih upozorila na ozbiljne stvari koje se propuštaju u ispovjedima. Čak je jedan svećenik rekao jedan puta na Radio Mariji da čak i svećenici u ispovjedaonici počinju ispit savjesti od druge zapovjedi, a ne od prve. I tu ima toliko grijeha koje ljudi uopće ne ispovjedaju jer preskaču tu zapovjed. I zato sam htjela da im pomognem u tom smislu. Pa bi im samo uz primjere neke svoga iskustva, razgovora s ljudima, ispričala gdje bi oni onda prepoznali koje su to stvari i redovito bi se tu pronašli. Da. Tu bi se pronašli i to bi onda nadopunili. Bilo je svakakvih tu iskustava. To je priča bez kraja. Međugorje već dugo traje i ja sam puno put bila i zaista svaki put sam doživjela nešto prekrasno. A što je to prekrasno? Pa meni je prekrasno kada čovjek se nov vraća, obraćanje. Obraćanje je za mene najveće čudo u Međugorju. A to i Gospa govori često o obraćanju i pozvano obraćanje. I meni je obraćanje pojedinaca koje sam ja vidjela, kakvi su bili kad smo dolazili dole i kakvi su se vraćali. Kako sam vodila različite skupine hodočasnika, obično su to bili ljudi koji su biskupili, koje organizatori biskupili sa raznih zanimanja, raznih dobi, raznih staleža. Sigurno onda na kraju. Međutim, bilo je nekad i ovako malo posebne skupine. Tako smo jedanput sam vodila jednu skupinu pjevača koji će dole nastupati na večernjoj misi. I sad kad smo došli ujutro ispod Križevca i rekli da idemo sada moliti gore put križa, jedna gospođa je rekla, ja nisam znala da tu ima nekakav program. Ja kažem, šta ste mislili, gospođo, što ću vam onda ja u autobusu, vi ste svi pjevači. A ona kaže, pa nisam niš mislila, ali nisam mislila da preko što bi vi radili sad cijeli dan do navečer, do nastupa. Pa odmarala bi. Dakle, jedna potpuna nezainteresiranost. I ja sam joj rekla, dobro, gospođo, ako vi ne želite ići s nama na Križevac, ne morate. Tu nas čekajte 2-3 sata, mi ćemo se za 3 sata vratiti sa Križevca, pa onda idemo dalje. Onda ona ipak se odlučila ići. I navečer kad su se svi ispovjedili, kad su svi slavili misu, pjevali pod misom prekrasno, i ta gospođa i mnogi drugi vratili se novi. Kad sam vodila branitelje sa jednom liječnicom
koji boluju i koji se liječe na psihijatriji. To je isto bilo posebno iskustvo. Oni su tako, dečki, neki su bili u vjeri više, neki manje, neki gotovo nikako. Ali na povratku koja su to prekrasna bila svjedočanstva. Mi smo uvijek na povratku dali ljudima da govore svoje svjedočanstva. Dakle, program je bio i na povratku. Nije samo bio dole. U nedjelju bi uvijek išli na Podbrdo razmatrajući radosno tajstva krunice. To je za ljude bio isto poseban doživljaj, barem su tako rekli, tako da smo to morali i snimati da bi mogli oni si posle uzeti. Jer su željeli ponovno to čuti. To je išlo spontano, onako po nadahnuću, ali je svaki put bilo drugačije. I onda kad smo se vraćali nakon svete mise nedjeljne, onda smo imali drugačiji program. Opet je bilo pjesme i molitve, to svakako. Ali smo onda dali njima da oni svoje svjedočanstva kažu. I još sam zaboravila reći da bi uvijek i na povratku i na polasku po jedan film pogledali u Međugorju. Mi smo uvijek imali te filmove i svaki put bi, već prema tome, da li je skupina bila više puta, onda bi dali novi neki film, a ako je bila prvi puta, onda bi dali onaj film od početka. Dakle, događaj u Međugorju. Tako da su oni već pripremljeni došli dole i onda je dole doživjeli i kad bi se vraćali, onda su imali vrijeme za svjedočenje. To je bilo prekrasno. I za pitanja. I za pitanja. Pitanja bi pisali na papiriće i onda bi mi to skupili i pokušali odgovarati. To je njima, barem su tako rekli, bilo jako dobro i zanimljivo. I jedna je gospođa jednom rekla, sjećam se, cijeli život nisam o vjeri toliko doživjela i naučila kao ova dva dana. Nevjerojatno, sestra Biserka. Kako dođete do hodočasnika i koji su hodočasnici? Ili recite mi, je li s vama išao netko ko nije možda uopće vjernik? Je se to dogodilo? Je, i toga je bilo i takvih slučajeva. Jednom je išao jedan musliman s nama. To je bilo hodočašće iz Virovitice. I kad smo došli pod Križevac, on je mene pitao, mogu li ja tu biti? Ja sam rekla, možeš, zašto ne? I sad sam ja zamolila ljude da svatko čita jednu postaju pod Križa. I on je se odmah javio za čak i nekoliko postaja on čitao. Ljudi uopće nisu znali tko je on. Ja sam ga poznavala, ja sam znala tko je. I on je čitao te postaje. Kad smo se vratili, on kaže, mogu ja doći na misu? Ja kažem, možeš, zašto ne? Ti znaš, rekao, što ne možeš, a što možeš, jer mi smo već o tome razgovarali. Nećeš moći poći na ispovjed, ali otiđi u kapelicu i ti s Isusom porazgovaraj o svome životu, pokaj se za svoje grijehe. Nećeš moći na svetu pričest, ali mogu li slušati misu? Možeš i propovjedi, čitanja. Možeš slušati sve i moli se tamo i dobit ćete velike milosti ti i tvoja obitelj. I meni je to bilo prekrasno. Onda su mi ljudi pitali tko je on. Ja kažem, vi ne znate tko je on? Kažu, ne. To vam je musliman, a to je sada primjer vama koji niste se nečkali čitati put križa. Odlično si im odgovorila. Reci mi, što za tebe osobno znači ići u Međugorje? Da li je to ponekad možda bilo i teško ili lagano? Pa znalo je biti teško. Imali smo nekada ozbiljnih problema. Jedan put sam ja, jednostavno mi se kralježnica ukočila posve sat vremena prije polaska u Međugorje, da ja nisam mogla, već sam sve spremila stvari i obukla sam se. Još sam trebala samo obući čarape i cipele i sve je bilo na mjestu. Međutim, ja nisam mogla se sageti. Ja sam samo uzela sam onda jednu tabletu, legla sam, misleći da će me to proći. Tad me je zvala organizatorica
da se dogovorimo šta nosim ja, šta ona, pjesmarice, CD i to, jer mi bi uvijek se dogovarali ko će šta ponijeti, što nam treba u autobusu. I ja njoj kažem, čuj, ja sam tako i tako, ja ti ležim sada. A sat vremena prije polaska, ona kaže, sad ćemo muž i ja krunicu za tebe. I oni su odmah molili za mene i ja sam se molila i rekla sam, gospodine, ja moram ići, ajde učini nešto. Ali nije me puštala ta boli, ja zovnem sestru jednu i kažem joj, ajde molim te, hoćeš li me obući čarape? Ona kaže, zašto? Pa zato što idem na put, a ne mogu si obući čarape. Pa hoćeš li mi obući cipele? A kaže ona, pa kako ćeš ti na put kad ne možeš ni čarape obući ni cipele? Kako ćeš na put? Kažem, ja samo ti to učini, molim te, i snesi stvari dole u auto i ja ću doći i vidjet ćeš, dobro će biti. I kad, zaista, čim sam sjela u autobus, kao da je sve nestalo. Ja sam vidjela da je to bila zapravo napast koja nas je žela nekad zaustaviti. To su mi organizatori znali svjedočiti da su oni imali nekad veliki ozbiljni nekih problema, bez veze onako, organizacijskih problema. Međutim, kad bi ipak krenuli unatoč toga, to je sve nestalo. Kao da nas je netko htio zaustaviti da ne idemo. Ali mi smo znali da će to biti najplodonosnije hodočašće. I baš tada smo imali autobus liječnika i medicinskih sestara koji više od 50% nisu se po 30 godina ispovijedali. A dole su se ispovjedili u Međugorju. Dakle, to je bilo, baš onda, plodovi su kasnije bili baš veći kod tih hodočašća gdje je bilo problema, gdje je bilo poteškoća. Bilo je razni poteškoća toga. Već smo se navikli da toga ima i da se to rješava u hodu kako može. Možeš li neko svjedočanstvo izdvojiti sa hodočašća koje onako ti nekako pa ako ostalo bi, najviše ako usjećanje? Bi gledala osobno, onda su za mene je jedno hodočašće kad sam sama išla u Međugorje. To je bilo prvi godina, ne sjećam se točno koje godine. Na prolazu onako sam bila i ja sam mislila navratiti i odmah na večer otputova dalje. Međutim, u autobusu dok sam išla prema Međugorju, imala sam tako neku, kao da mi gospodin govori, dobit ćeš ovaj put veliku milost u Međugorju. I ja sad čekam tu milost. A bila je vrućina 37 stupnjeva, bilo je vruće kad sam došla oko 1 sat negdje. I smokva je bila iza crkve rasla. I ja sjednem ispod te smokve i odmaram. I mislim si, neću tu dočekat nikakvu veliku milost pod smokvom, diš se. I dignem se i idem moliti. Opet niš posebno. Onda je već počeli su svećenici dolaziti ispovjedat. Idem se ispovjediti. Možda ću kroz ispovjed doživjeti tu veliku milost koju ja čekam. Ništa. Poslije bila misa. Sve obično. Poslije mise molitva. Niš posebno. Klanjanje. Jak, Bože, pa šta je ovo? I na kraju kad sam trebala poći, jer mi je jedan od sada je svećenik, on vjerojatno nikad nije saznao za to, u ono vrijeme je bio bogoslov, Franjo, on mi je dogovorio da me jedna obitelj vozi u Mostar. Međutim, kad je to sve završilo, oni me nisu mogli naći, oni su otišli. I sad ja kažem velika milost i sad sam još ostala cijelu noć u Međugorju. Ljudi su se već razišli kućama, obično bi domaćini vodili po jednu, po dvoje hodočasnika kako tko. No oni su već svi otišli i ja sam još sa 2-3 gospođe ostale pred crkve. Talijani su pjevali prekrasno tamo ispred crkve i mi smo tako ostali. I najđe taj bogoslov i kaže, meni pa ti nisi otišla, ja kažem ne. Kaže, joj, pa moram nešto učiniti, ali nemamo ni mi gdje spavati, nemamo ništa, ti ne mogu ponuditi. I na kraju mi je smjestio na koru crkvi. I ja sam te noći spavala na koru. Naravno, više sam molila nego spavala. Ali dobro mi je došao i taj sad dva odmora.
Ali on zapravo nije nikad saznao šta je on zapravo učinio. Kad sam ja došla u crkvu, praznu crkvu, vani pjesma se čuje u crkvi, samo ventilator, vječno svjetlo, Isus je tu. Ja sam tako prisutnost Božju osjetila i dobila sam dvije prekrasne spoznaje. Kad sam ja osjetila tu snažnu prisutnost Božju, ja sam rekla Isuse, kako je ovo prekrasno, to se samo u Međugorju može doživjeti. Pa, je li to nepravda prema drugim mjestima? Gospodin kaže, ne. Ovo nije samo zbog toga što je Gospa ovdje došla, nego to je zato što ovdje puno ljudi srce moli, pa Bog može puno milosti dijeliti. A ja kažem, oh, kad bi tako bilo, onda na drugim mjestima se isto srcem puno molilo, isto bi onda mogli doživjeti ovu milost. I ja sam shvatila da. I druga spoznaja onda, Bože, pa eto, ja sam sad dobila, ovaj mi se bogoslov pet puta ispričavao, oprostite što vam ne mogu ponuditi ništa bolje. A on je zapravo meni ponudio najbolje. I onda je u tom momentu meni samo došlo, Bog ne traži da mu dadnemo ne znam što, nego sve što imamo. I to je bila druga spoznaja koja mi je bila tako snažna. Sve. Dati sve, pa makar to bilo gotovo ništa. I jadno i bijedno od nas, ali ako je sve, Bogu je drago. I to je meni osobno bilo. Inače, svaki hodočasnik je doživio posebno. Ono što bi još izdvojila, što ne mogu preskočiti, jest molitva na podbrdu za neplodne bračne parove. Iz početka smo počeli, ne znam kako... Evo, Biserke, samo da kažem našim gledateljima i gledateljicima da se od ovoga trenutka možete uključiti i na naš telefon 01 za Zagreb 788-595. Molio bih vas da samo postavite pitanja, a svjedočanstva nećemo imati vremena. Pa evo, možete nam postaviti pitanje Biserki ili meni ili evo... Da. Posebne milosti... O podbrdu nam da, sada govoriš. Posebna milost je bila ta na podbrdu molitva za neplodne bračne parove. Mi smo to počeli tako spontano, ne znam kako zapravo moliti već davno i onda smo to prakticirali svaki puta. Da bi se cijela grupa pomolila za bračne parove jednoga ili oboje ako su tu za potomstvo. I na kraju ja sam zapisala neki dan po sjećanju 10 u roku 15 minuta, 10 slučajeva koje poznam gdje su se djeca rodila i već su odrasla. Već su išli zahvaliti u Međugorje Gospi i popeli se s nama na Križevac. Ali po procjeni hodočasnika ja nisam bilježila tu svu djecu koja se rodila. Bilo ih je oko 80 do 100. To je nevjerojatno. Posebno je jedno mi bilo ovako nešto što sam zapamtila jer je bilo posebno. Nije bilo ni nikoga od bračnih parova koji ne mogu imati djece u skupini. I onda sam ja rekla pa neka dođu bake ili svekrve pa ćemo moliti ako žele moliti za svoje snahe, za svoje kćerke. I došlo je tako nekoliko baka, djedova. I mi smo molili. Na kraju sam ja zahvalila za dvoje djece koje smo izmolili tada. Po toj molitvi smo primili od Božje obećanje za dvoje djece. I na to je jedna baka naglas rekla, e, jedno je moje, unuče. I za dva tjedna ona meni javlja, jest. Njena je snaha trudna. I kako sljedeći tjedan sam ja to ispričala ljudima na podbrdu, onda jedan bračni par nakon molitve rekao, e, ovaj puta je jedno naše i njima bi. To mi je bilo tako, isto tako jedna, dvije sestre rođene za koje smo molili, nijedna ne može imati djece, jedna 8 godina čeka potomstvo i upravo ona je nakon hodočašća za par tjedana ostala trudna. Bogu hvala. Imamo nekoga na liniji. Tko je s nama?
Halo, dobro večer, Mirjana pri telefonu, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Otkud nas zovete, Mirjana? Iz Blaguše, okolica Zagreba. Dobro, evo, imate li pitanja za nas? Evo ovako, imam pitanje, idem, hvala dragom Bogu, sad u srijedu idemo na hodočašće i tako u Međugorje. Pa, onako, nikad, u stvari ne znam, onako, sa srcem da odem i da prikažem svoje, pa bih voljela sestru Biserku pitati kako prikazati u Međugorje svoje, onako, na najbolji način, svoje bližnje i tako, šta je najbolje, onako, učiniti da to bude kvalitetno odrađeno, jel? Onako. Hvala vam lijepo, Boži vam blagoslov. Pa, dragi Bog ne gleda kako ćemo mi to učiniti, onako kako vam srce govori. Ispričajte Isusu i preko Gospe predajte mu sve. Sve svoje bližnje, njihove poteškoće koje on možda i bolje poznaje nego mi. I zamolite neka on se zauzme za njih, neka učini nešto. Da i oni dođu bliže k njemu, da se spase, to je najbitnije. A onda i da za one poteškoće koje imaju u ovome životu, u ovom hodu, da se riješe na najbolji mogući način. Bog gleda naše srce, on gleda. Dovoljno je zavapiti, dovoljno je samo reći jednu riječ, učini nešto, pomozi mi. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Ko je s nama? A ja, koja sam zvala i od prije, još sam na liniji. Hvaljen Isus i Marija, ko je s nama? Izvolite, imate li pitanje za nas? Halo? Evo, nažalost, linija je pukla. Neki se ne snalaze kada se uključe u eter. Evo, imamo nekoga ponovno. Ko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Otkud nas zovete? Iz Zagreba zovem. Imate li pitanje za nas? Imam. Vi ste na početku spominjali ne suditi, pa me nešto zanima bilo. Vidim, ne govorite li časna. Svejedno, ovako, ja ju uistinu molim, ali ono što ne znam da li sudim kad vidim kćer nedolično obučenu, već je odrasla, u minici išla bi na krizmu i tako. I sad zaljuta sam kao majka i ne mogu se onda ni molit, ne mogu biti u crkvi kako treba. Evo, da li je to sud ili osuda ili drugo nešto? Evo, kako će se ponašati? Evo, zbilja ne znam, a molim se za nju uporno. Pa ja bih vam rekao da je još više volite. Ljubite. Znači, ne treba gledati na sve ono što gleda cijeli svijet, što će misliti, nego još više ljubavi prema njoj. Jer ako, evo, cilja je ljubav. Evo, što bi Gospa rekla za svoju, recimo, da ima kćer? Evo, na taj način. Ja znam da bi je zagrlila kao što je ja grlim. E pa eto, to je najvažnije. A svojim primjerom ćete vi njoj pokazati kako će ona doći u crkvu. Evo, jedino tako. Zapravo je najbitnije onaj odgoj koji ste vi njoj dali u ranom djetinjstvu, i primjer i odgoj. I to ostaje, znate. Djeca mogu malo lutati, s tramputicom ići u određenim godinama života, ali oni se uvijek vraćaju onome što su primili u ranome djetinjstvu od obitelji. Evo, nadam se da ste zadovoljni s našim odgovorom. Jesam, evo, ako samo još kratko smijem reći, nas je 8, 5 ženskih, mama je držala to pod kontrolom. Nama je danas malo teže. Dobro. Evo, Bog vas blagoslovio i hvala na odgovor. Hvala i vama na ovim jako poučnim pitanjima. Evo, ne znam koliko mi možemo odgovoriti, ali sigurno da uvijek čovjek što više ljubavi uključiti prema svoje djeci i oni to osjete. Biserka moja, reci ti meni je li ti nedostaje Međugorje? Pošto je korona, pošto je COVID, je li ti nedostaje zapravo ta hodočašća? Pa nedostaje mi na neki način, ali i ne. Ja sam mislila da će mi više faliti. Međutim, nisam ja vezana
uz to što sam radila, pa sad više nisam mogla u koroni, nego jednostavno pratim događaje u Međugorje i pismeno i preko Radio Mir Međugorje redovito, tako da opet sam nekako uključena kao što sam od početka radila. Ja sam već prvi svoj seminarski rad pisala o Međugorju davno još kod doktora Dugađić. Kod Šagi, Tomislava Šagi Bunića. On je nama dao mogućnost da pišemo i seminarski rad na temu Međugorje u literaturi na hrvatskom jeziku. Sjećam se dobro da je tad bilo samo 11 knjiga tiskano na hrvatskom. Evo sad ćemo tu, imamo nekoga na liniji, jako su nam važni naši gledatelji. Tko je s nama? Hvaljujem Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Evo, imate li pitanje za nas? Otkud nas zovete? Ja zovem iz Svete Nedelje. Evo, pitajte nas. Boži blagoslov. I vama isto. Puno sreće, mira i blagoslova. Ja sam 19 puta bila sa sestrom Biserkom i Mirom Čiš. Svih lijepo pozdravljam od srca. Puno sreće, ali imate mira pitanje i blagoslova. Za nas. I ono što sam ja doživjela, to bih željela svima hodočasnicima. Ja sam samo obraćenje doživjela. Nakon 29 godina sam se ispovijedala. A Bogu, hvala. Hvala vam lijepo. Ovo je veliko svjedočanstvo. Hvala vam lijepo. Neizmjena hvala. Plakala sam, rekla sam da ne idem kući, ja ostajem tamo. To je Boži blagoslov, to je prekrasno. I tu sreću i koju sam ja tam doživjela. Želila bi svakom hodočasniku da doživi i da svi uživaju. A sestru Biserku imam na slikama. Tam sam dobila suze. Iz lončića su tekle. Nisam 5 godina plakala. Eha. Dobila sam. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Svaki puta sam bila. Hvala vam lijepo. Prekrasno i želim im stvarno od srca sve najbolje. Drhti mi glas. Dobro. Hvala gospođe. Dobro, hvala vam lijepo, Boži blagoslovi vama. Uključam se u vaše molitve. Može. Prošla sam 10 operacija. Dobro. Bože, hvala ti. Isuse, hvala ti za te milosti, darove i neizmjena hvala. Kogod ide, neki gospodin blagoslovi i Marija naša, koju i neizmjeno volim i hvala joj. Hvala vama. Mogu, evo, hvala. Biserka. Ja sam tako već, kažem, davno počela ti čitati sve te knjige i napisala sam taj seminarski rad. Profesor je to ocijenio sa izvrsnim i rekao mi je da sam jako mudro zaključila taj seminarski rad. Ja pitam zašto. Kaže, zato što sam na kraju napisala, a drugi Vatikanski sabor kaže da je crkva narod Božji. Crkva kao narod Božji je već davno rekla svoj da što se tiče Međugorja. A crkva kao institucija će pratiti događaje pa će prepoznat plodove. On kaže, vrlo si mudro to zaključila i rekao je da je jako dobro. A meni je bilo već tada prekrasno da se on uopće odlučio za tu temu, da nam ponudi nama kao studentima tu temu. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Hvaljam Isus. Uvijek je hvaljeno. Kud nas zovete? Iz Nove Gradiške. Evo, imate li pitanje za nas? Da. Ajte, molim vas da pitam časnu. Pitajte. Išla sam često u Međugorje, idem na hodočašće, ali uvijek idem bez blagoslova. Muž nikad ne da dozvolu da idem, onda ja to kao na silu odem. Ne znam koliko je to u redu, koliko nije. Evo, hvala vam lijepo. Sestra Biserka, pokušajte nam odgovoriti. Mislim da bi, gospođo, bilo poželjno da idete s blagoslovom, odnosno sa dogovorom. Ja sam isto bila u jednom periodu svog života kad mi je poglavarica određena rekla da od tada ne idem u Međugorje. I ja nisam išla. Zašto? Jer je Bogu draža poslušnost nego
ono što ćemo mi, istina. Što ćemo mi učiniti. E, no onda nakon par mjeseci kad sam bila u poziciji da i ne mogu zbog posla ići jer sam vikendom bila jako zauzeta s obzirom da sam radila u sakristiji, onda je došla ta ista poglavarica i rekla mi je da sad mogu ići u Međugorje. Aleluja. Imamo nekoga na liniji ja koja je s nama. Ja bih volila da se molite za muža i da onda se s njim dogovarate i da molite za njega pa bi i on pošao. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Hvala, dobro večer. Hvala, nisi se i Marija. Hvala, nisam se. Marija, ovako, Lidija Lovrić. Časna diskar koja mi je bila prije 20 godina časna u srednjoj školi u Virovitici. Znači, sam iz Virovitice. Evo, Bogu, hvala. Imam šestero djece. Imam šestero cura. I znaju biti pitanje, znaju biti dosta... nekad na misi zločest, mislim, nije to zločestoća, to je više ono nervoza, jel... ili glad, ili svašta nešto. I da li bi trebala napustiti tad misu ili ostati ustrajana i ostati na misi? Evo što ti kažeš, Bisa? Misli na djecu, jel? Da, djeca, ima šestero djece. Da. Pa zavisi koje su dobi djeca, znate. Kad su djeca od malena idu u crkvu, naravno da maleno dijete mora se nečim zabavljati, malo hodati po crkvi, to nije ništa strašno, samo da ne remeti mir, da ne bude baš u centru pažnje. Ali kada djeca malo porastu, onda i se već treba poučavati kako se ponaša u crkvi, da ne budu oni u koje će svi gledati, a ne u Isusa, da ne budu u centru pažnje. Tu polako uz pomoć Božju vi ćete to uspjeti. Ali vrlo je važno da djeca od malena krenu u crkvu. Ja imam od nečaka, baš sam u nedjelju dvoje malih bilo u crkvi. Sad dječak je već prešao 3 godine i on se zna ponašati u crkvi. On je vrlo pristojan u crkvi. Govori ako treba nešto tiho, a uglavnom ne govori ništa, nego se moli i tako. Ali djevojčica je dosta trčkarala po crkvi, pa sam ja rekla mom nečaku, morat ćete više voditi u crkvu jer ona je rođena u vrijeme korone, malo prije korone, pa je ona nije zapravo išla od početka u crkvu. Zato imamo se ne zna nekoga ponašati. Biserka na liniji, tko je s nama? Hvala, Isus i Marija. Uvijek je hvala. Telefonu zovem iz Čučerja kraj Zagreba. U Zagreb zapravo. Imate li pitanje za nas? Imam pitanje. Pitanje koje... Evo, Žarko želi postaviti pitanje što je časna rekla da se malo srce moli u crkvama. To me nekak tako pogodilo. Zar zaista molimo malo srcem u našim dragim crkvama i nažalost sad ova korona i sve to. Ja sam nekak izgubila opće želju. Ja želim ići u crkvu i to. I išla sam i volim Euharistiju. Ali nekak, kak je ova korona, nema čovjek jednostavno snage ni volje. Ko da se ljudi boje jednih drugih. Zar smo izgubili to srce, tu vjeru i zar se zaista u svetištima našim i u Trsatu se moli srcem i u Sinju i na Mariji Bistrici, išla sam u Međugorje, doživjela sam, nije bitno. Ali to molitva srcem, kako je to nekako me to nekak malo, kako bi rekla, pogodilo? Molitvu srcem je teško opisati, ali ona se uči polako. Mora. Dok nam molitva ne postane radost, kako kaže Gospa u jednoj poruci, molite djecu dok vam molitva ne postane radost. Mi često molimo iz navike, često molimo iz potrebe. U nevolji smo velikoj pa molimo. Dobro je tada isto moliti, ali... Kad molimo stvarno da budemo s Gospodinom, da se u molitvi povežemo, da budemo s njim, da osjećamo tu njegovu prisutnost, ne samo da je osjećamo, nego da vjerujemo u tu prisutnost Božju. E onda je to radost čovjeku, onda vrijeme brzo leti, onda ti nije ništa dugo, ništa dosadno, tu nema. To je najzanimljiviji trenutak dana i trenutak kada doživiš taj susret s Bogom. I to bi trebala molitva biti. Taj susret. No malo je ljudi koji to uspiju. I mi sami ne uspijemo svaki puta. I ja ne uspijem svaki puta. Ali uvijek se trudim da uspijem drugi puta. Imamo nekoga na liniji tko je s nama? Halo. Hvala, nisam si Marija. Otkud nas zovete? Hvala, nisam
Marija, zovem iz Ivanje Rijeke. Evo, imate li neko pitanje za nas? Imam za časnu. Išla sam sa njom u Međugorje. Bogu hvala. I od tada, od kad sam išla sa časnom u Međugorje, više ne pušim. Pušla sam cigarete i više ne pušim. Hvala Bogu, rekla sam, Gospe moje, ovo je zadnja. Odlično, hvala vam lijepo na ovom vašem svjedočanstvu. Možda časna nije. Hvala Bogu. Možda časna nije dala često pauze i vozač, pa ste ili ste molili dole da vam Gospa izmoli tu milost. Pomogla mi je. Bogu hvala. Evo, nastavljamo i dalje mi sa našom temom današnje, fenomen Međugorja. Bližimo se i kraju naše emisije. Ovako cjelokupno tvoje mišljenje zapravo nekako, što bi gledateljima ili svima nama nekako rekla o tom Međugorju? Još uvijek postoje mnogim ljudima dvojbe. Znamo da je Papa nešto rekao o tome da se može ići hodočastiti u Međugorje. Svatko je slobodan i ne mora vjerovati ako ne želi, ali ako ne vjeruje onaj kome je Gospodin dao puno milosti i puno znakova svoje nazočnosti Gospine u Međugorje, ne bi bilo u redu da ne vjeruje. Mene je zadivila jedna djevojka iz Ukrajine koja je došla u Zagreb kad su u Zagrebu mladi Tezeja dolazili i razgovarala s jednim mladićem i pohvalila se kako je 4 puta bila u Međugorju. A on joj je rekao, čekaj, kako si to ti bila 4 puta u Međugorju? Vama je daleko, ostajete duže, pa vam je to sve skupo. A ti si rekla da studiraš, da još ne radiš. Je li tvoja obitelj jako bogata? A ona je rekla, ne, prosječni, da pače siromašniji. Pa kako si onda uspjela? A ona je rekla, ako želiš da ti iskreno odgovorim, reći ću ti. Ja sam kroz cijelu godinu se odričem sendviča u 10 sati kojeg bi mogla pojesti i te si novčiće stavljam na stranu. Tako kroz jednu godinu i onda jednom odem u Međugorje. I tako sam sva 4 puta išla u Međugorje. A kad sam ja to ispričala našim Hrvatima, onda sam ih pitala da li je netko od nas tako išao u Međugorje, da se toliko morao odricati da bi išao u Međugorje. Nisam još našla nikoga od Hrvata koji bi tako išao u Međugorje. Prvo, nama je blizu, drugo, mi nismo morali ostaviti ni školu, ni fakultet, ni posao. Petak bi otišli, u nedjelju navečer bi se vratili. I zato sam rekla, mi imamo privilegiji. Gospa je došla k nama, Gospa govori hrvatski. A onda me gledaju, što to znači, Gospa govori hrvatski, Gospa govori sve jezike. Pa da, govori sve jezike, ali kod nas govori hrvatski. I to je milost, da ti možeš sve dole razumjeti, da možeš razgovarati sa vidiocima. Ja sam doživjela da su stranci plakali jer nisu mogli razumjeti što svećenik priča. I da su nas pitali ko bi mogao nešto prevesti, da samo nešto razumiju. Kad to čovjek vidi, onda tek shvati koju milost mi imamo da mi dođemo dole i za sve razumijemo. I da uvijek ima svećenika dovoljno koji je ispovjedaj na hrvatskom jeziku. I da možemo i pitati nešto vidioce ako smo ih vidjeli. I da možemo s mještanima razgovarati i sve. Mislim, to je milost na milost. Gospa je rekla, ovo je djeco vrijeme milosti. Meni to govori, ja se pitam, kao da će doći možda vrijeme kad neće biti tolike milosti. A možda je već počelo. Jer prije korone smo mogli ići u Međugorje svaki vikend. U vrijeme korone malo smo se morali zaustaviti. Morali smo odgoditi. I to je već manje nego što smo mogli prije. Dakle, vrlo jednostavno. Zato bi volila da povijest sutra piše, došla Gospa Hrvatima i oni su je prihvatili. Oni su je poslušali. Ići u Međugorje, a ne poslušati što Gospa govori, to je promašaj. Imamo nekoga na liniji, pa
Tko je s nama? Hvala, dobro večer. Hvala Isus i Marija. Hvala Isus. U emisiji ste Totus Tuus. Izvolite, imate li pitanje za nas? Tema je Međugorje. Da, naravno, imam pitanje za časnu sestru. Možete i vi se uključiti. Ja kad sam bila sam više puta u Međugorju. Jednom prilikom kad sam bi išla na jednu nakanu za jednu tako bi rekli, težu zdravstvenu situaciju. I meni se tada kod dolaska u crkvu sad bi rekla učinilo ili to je moje pitanje, se to meni učinilo ili nije, da li imate takvih iskustava časnog sestra od svojih hodočasnika, kao da se meni, ne kao, nego meni se kip Majke Božje nasmiješio. Evo. I ja sam nakon tog, mislim, to što si namolila, to sam izmolila, iako je to bilo onako dosta teško, medicinski, da, neočekivano. Evo, znači, to da je kip kao kip, u njegovom momentu meni djelovalo kao da je to živa osoba. Prisutnost, da. Majka Božja. Osmih, eto, ja to neću zaboraviti, taj jedan osmih. Evo, Bogu hvala za ovo vaše svjedočanstvo i pitanje. Evo, pa pokušat ćemo. Ja sam na to sebi željela da mi neki znak ili to tako, ali to je, da li su još ljudi imali takvih iskustava? Evo, hvala vam lijepo na vašem pitanju. Bilo je, Međugorje je bilo puno tih vizuelnih fenomena, vizuelnih iskustava, kako onih poznatih gdje su svi vidjeli da križ na križicu okreće, da se Gospa pojavila kraj križa i tako dalje, i onaj znak mira na nebu i tako. Ali bilo je i pojedinačno ovako da su hodočasnici nešto, da im je Bog dao taj jedan mali znak kao pečat za njihovu molitvu, kao pečat na srce, tu sam, za tebe sam, bit će dobro, riješit ćemo to. Dakle, to je osobno i ako ste vi to zaista tako doživjeli, Bog može dati svakakve znakove. To njemu ništa nije nemoguće. A to ne znači za drugoga nešto posebno, ali za vas da. Tako za svaku osobu ono znači što je ona doživjela i vidjela. Sestra Biserka, hvala vam na večeras što ste bili moj gost i gost naših gledatelja i gledateljica Laudato televizije, posebno onih koji vole Totus Tuus. I ovo nam završit ćemo s ovom emisijom. Sada nastaje i ljetna stanka, pa na jesen ćemo sa novim gostima. A drago mi je da smo progovorili o Međugorju. Ti znaš i sama koliko ja volim i Međugorje, a i Gospu, i sva marijanska svetišta na cijelome svijetu su mi posebno draga, ali najdraže je nekako, evo, Međugorje, jer smo tamo stvarno doživjeli mnoga iskustva. Posebno nismo progovorili o Mladi festu, gdje na Mladom festu bude pregršt mladih ljudi, svjedočanstava i program koji, evo, i prenosi u zadnjih godina i Laudato televizija, gdje mogu mnogi vidjeti što se zapravo događa u samom Međugorju. Evo, hvala ti da si bila večeras s nama. I tebi hvala. A mi ćemo sada zajedno izmoliti posvetu blaženoj Djevici Mariji. Osobna posveta bezgriješnom srcu Marijinom. Presveta Djevice Marijo, Majko i Kraljice moja, Tvojemu bezgriješnom srcu posvećujem i predajem čitavo svoje biće, svoje misli, riječi i djela. Raspolaži sa mnom i sa svim što mi pripada sada i u vječnosti na hvalu i slavu presvetoga trojstva za posvećenje crkve i spasenje svega svijeta. Bezgriješna moja majko, pomozi mi živjeti dostojno moga krsnog posvećenja, da neopozivo pripadam svome otkupitelju. Daj da poput tebe slušam poticaje Duha Svetoga. Neka se u meni i u svemu vrši volja Božja. Amen. Dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Totus Tuus.
A svima koji ćete biti u Međugorju za 40 godina obljetnice, evo, želim vam sretni boravak, posebno našim Franjevcima koji tamo već niz godina, 40 godina, djeluju, trude se, rade, organiziraju da bi nama svima bilo dobro. Evo, želim im sve najljepše i neka ih Gospa i dalje čuva i neka ih grli. A mi ćemo uvijek rado vidjeti Franjevce u Međugorju koji su uvijek širokih ruku i velikog srca za ispovjed, pripravni za svakog hodočasnika. Evo, čestitam vam 40 godina napornog rada i truda. Neka vas sve Bog blagoslovi. Želim vam svima laku noć, a oni koji ne možete spavati, ostanite uz Laudato televiziju i uz naše euharistijsko klanjenje. Hvaljen Isus i Marija.